Ovaj puta smo sazvali konferenciju za tisak ispred prostorija za ljekarne gradske organizacije HDZ-a Đakovo na temu prijedlog odluke o pripajanju ljekarni Beli Manastir i ljekarni Osijek, Đakovo ljekarni Osijek i promjeni naziva u ljekarne Osijek. Znači, HDZ morao se, nažalost, na brzinu sastati u subotu kad smo dobili materijale da ponovo gospodin Šišljagić i gospodin Kapraljević ovu točku ne skidaju sa dnevnog reda, nego intenziviraju i žele je staviti ad acta. Dakle, nakon pokušaja županije u studenom 2014. godine da provuče istu temu na županijskoj skupštini, koja je odgođena. Ponovo je na dnevnom redu županijske skupštine isti sadržaj, znači sada u utorak. Unatoč protivljenju Beloga Manastira i đakovačkih ljekarni uporno se gura ista tema na županijskoj skupštini u aranžmanu župana Vladimira Šišljagića, HDSSB moga kolege, te predsjednika županijske skupštine gospodina Kapraljevića Laburista. Dakle, priču bi trebao realizirati vječiti gospodin Bajto. Županija je zakoniti osnivač istih i što se toga tiče po zakonu je dužna se briniti o istima, a isto tako može učiniti sa ovim ljekarnama i na skupštini ako ima ruke šta hoće. Ta priča je ispričana, ako se malo bolje prisjetimo, već i u nekim drugim prilikama. Nažalost, đakovačke ljekarne, kao što znamo, evo vidite možda po posljednji puta ljekarne Đakovo, su nastale 1954. godine i najstarije su ljekarne na području županije. Posluju unatoč svega pozitivno kroz sve to vrijeme i vrijeme rata i tako dalje. Da ne govorim da su se opremali iz vlastitih sredstava u zadnjih 5-6 godina koje nisu ni prikazana na ovim materijalima županijske skupštine, izričito iz vlastitih sredstava i dežurstva su realizirali iz vlastitih sredstava. Prema tome, županija kao osnivač nije pomogla tu ništa, nego su naše ljekarne Đakovo, znači ova ljekarna u Domu zdravlja kod Hitne, ljekarna u Semeljcima i ljekarna na sjeveru pozitivno su poslovane unatoč svega toga. I normalno taj višak dobiti su preljevalo se u županiju. Dakle, svake godine je dio ostatka dobiti se izgubi u županijskom proračunu, slična priča i u Belom Manastiru. Zašto je ova priča zanimljiva? Ovo je ljekarna, kažem, koja posluje, ljekarne Đakovo posluju u vlastitom prostoru od 1954. godine. Znači, ne iznajmljuju kao neke osječke ljekarne, nego su u vlastitom prostoru i daleko pozitivnije mogu poslovati od bilo kojih ljekarni. Tako slična priča i u Belom Manastiru. I u priči sa mojim kolegom Davorinom Bubalovićem isto im se nameće ta priča, međutim, županija kao takova želi progurati, znači tu u prvom lijepoj priči racionalizacija, što me nešto podsjeća na đakovačko rodilište, kojemu je vlasnik i osnivač isto tako bila županija i svojom dragom brigom o našem rodilištu uz nedjelovanje našeg gradonačelnika dogodilo se to da je rodilište zatvoreno zato što nisu kadrovski i tehnički i tehnološki opremili rodilište. Ista priča čini mi se da će se ponoviti po drugi puta na jednom lijepom primjeru. Evo samo ova ljekarna, znači evo ono zašto bi grad Đakovo ne preuzme ljekarne u svoje vlasništvo. Vjerojatni razlozi, pitanje, mogući odgovori. Zašto je gradonačelnik Zoran Vinković ne želi preuzeti ljekarne Đakovo koji imaju sve pozitivne reference u svom prostoru, mogu puniti sa dobiti i gradski proračun? Ne kupuje li mi on svojom neaktivnošću i sa čudnom svitom koja ga podržava u našem đakovačkom vijeću i u nekim svojim sitnim interesima, budući možda svoj mandat u Saboru? Na prostoru ljekarne, na Korzu, evo ova tu, kao što vidite, prikazan je prostor stidljivo u županijskom materijalu da raspolažu sa 719 kvadrata, a da nije objašnjeno šta je to. A koriste samo 250 kvadrata, ovo što građani vide. Odozada se ne vide prikazani, znači stan, trosobni stan, jednoiposobni i ostali prostori, garažni i ostalo. Ne znam kom je to interesu. Zašto nisu prikazani nekorišteni trosobni stan i dvosobni stan, te ostali prostor od 719 kvadrata, a 250 je prikazano ono
da se koristi za predmet ljekarne. Ne traži li HDSSB sebi stranačke prostorije? Možda ovo je u budućoj priči prostor za stranačke prostorije. Ako se priča da će doći do promjene zakona gdje se grad Đakovo može uknjižiti na iste prostore, zašto se žuri navrat nanos prenijeti sve na osječke ljekarne gospodinu Bajti? Zašto vjerovati županiji da će dobro gospodariti sa ponuđenim modelom kada znamo da su se brinuli o đakovačkom rodilištu kojemu je vlasnik i osnivač također županija? Oni su ga zbog racionalizacije i ukinuli. Zašto vjerovati županiji da je Vinkovićev gazda, kada je Vinkovićev gazda bio nesposoban prebrojati sve đakovačke ljekarne, pa nedavno, iako misle da su svi Đakovčani zaboravili, na sjeveru su zaboravili da postoji apoteka kao i u Strizivojni i onda nakon toga kako je država postavila mrežu, toliko ljekarni može biti na prostoru Đakovštine, pa tako i grada Đakova, najednom se ispostavilo da fale 2 ljekarne. I onda je se dozvolila privatizacija, znači da se otvori prostor za 2 privatne ljekarne. I mene ova priča možda podsjeća upravo na tu situaciju. Znači, idemo laganu racionalizaciju, a onda poslije toga privatizaciju, a ovi vrijedni, pošteni ljudi koji redovito rade i dobro rade i lijepo su opremili te prostore, na kraju krajeva strahuju i ne smiju pred kamere u strahu da će ih normalno županija šikanirati. Znači, slijedom navedenoga, spajanje pod krinkom racionalizacije, to je prvi korak, a drugi korak je možda privatizacija pod krinkom racionalizacije. Stoga, gradonačelniče Zorane Vinkoviću, kolega Vladimira Šišljagiću, HDSSB, župane, te predsjedniče Županijske skupštine, Kapraljeviću, laboristu, kažu da je čestit, vidit ćemo. Ostavite na miru te česte djelatnike u đakovačkim ljekarnama i nemojte im pomagati. Pustite ih da svojim poštenim radom zarađuju svoj kruh. A ako im već želite pomoći, onda se maknite svoje političke uhljebe sa njihovih leđa, tako će se smanjiti na plaćama i putnim troškovima, a oni bi mogli još pozitivnije raditi i poslovati, a ostatak novca ako i grad preuzme ljekarne, koje znači od 54. nikada nisu bile u minusu, mogli bi puniti još više gradski proračun. Ili je to nekom drugom interesu? Hvala. Ako želite postaviti pitanja, možemo odgovarati. Sve materijale možete dobiti ovo što smo mi došli od djelatnika i ostalih, ako vas zanima. Hoće biti za 10 godina Đakovčani. Hoće biti svi odsutani. Izgleda. Svi se rodi u seku, Đakovčana ne ide. Evo jedno pitanje konkretno koje želimo postaviti gradonačelniku Vinkoviću. Znači, imamo indicije da je gospodin gradonačelnik prepuštanjem, pošto je županija vlasnik, znači osnivač i đakovačkog rodilišta i đakovačkih ljekarni, da je prošli mandat u Saboru, u Hrvatskom saboru, kupio tako da je prepustio đakovačko rodilište, dopustio da se zatvori. Da li sada gospodin gradonačelnik Vinković kupuje svoje mjesto na listi HDSSB-a za Hrvatski sabor tako da prepušta ponizno i bez protivljenja đakovačke ljekarne županije Osječko-baranjskoj? Da li mediji imaju nekakva pitanja? Imamo materijale, ako želite, to je hrpa materijala koji smo dobili od Županijske skupštine, Gradskog vijeća, pa i od djelatnika iz ljekarni koji sindikata i tako dalje. Što god vas zanima, slobodno pitajte, a mi bi volili da na naša pitanja prozvani odgovore. Pa evo, želim se suočiti sa gospodinom Šišljagićem i Kapraljevićem, nek dođu vamo pa da se popričamo pred kamerama. Slobodno, kad god imaju vremena, evo ja sam im na raspolaganju. Hvala lijepa ako nemate pitanja.